Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u posebnom izdanju Bojice petkom. Na svim drugim televizijama, ako se ne varam, večeras možete gledati tisućite reprize akcijskih filmova, možete gledati realitije, možete gledati sve, samo ne možete gledati ozbiljnu političku emisiju povodom ozbiljnih političkih događaja koji potresaju Hrvatsku državu. Ne znam, nisam siguran, ali mislim da danas nema ni Otvorenog na HRT-u, ali vi njima i dalje plaćajte pretplatu, oni neka budu slobodni. Petak, subota, nedjelja, bit će i na dan izbora u srijedu 17. travnja neradni dan za njih, a mi ćemo naravno raditi kao i večeras i imat ćemo jedini, zato jer nemamo ništa od RTV pristojbe, jer nas proganjaju i kažnjavaju. Evo i danas sam od Stanimirovića izgubio više od 10.000 eura, ali još ću ga žešće napadati, jer Vojislav Stanimirović je ratni zločinac. Ali mi vama donosimo friške informacije o aktualnim događajima sat i pol. Zbog toga ćemo večeras govoriti o ovoj akrobaciji, neki kažu političko-cirkuskoj, neki kažu krajnje ozbiljno. Aktualnog, sad već ne znam što da kažem, predsjednika ili kandidata jugoslavenske ljevice za premijera, koji će za sada, koliko je poznato, ići protiv još najmanje dva, možda tri protukandidata. Drugi koji je danas onako malo u stilu news bara, malo onako komično, to bi mogao i gospodin Domagoj Pintarić recimo onako ili Željko Pervan izvesti, najavio kandidaturu je, sad ne znam ili premijerski ili MUP, ministarski kandidat Mosta Nikola Grmoja. Ne znamo šta biti, što je sa statusom žene kojoj ne treba vjerovati jer puši drinu bez filtera, Zlatarevog zlata, Sandre Benčić. Hoće sad ona isto, Grbin, Milanović, SDP i to. Ali znamo da Hrvatska ima i još jednog, najmanje, lijevog kandidata za premijera, to je Andrej Plenković. Jer nakon Laube i transrodnog Tita, kako drugčije tumačiti njegov smjer za koji smo mi cijelo vrijeme tvrdili da je takav, a sad su se autali, kako je to u novonormalnom žargonu popularno reći. No dobro, kako smo i danas dobili kaznu ovoga puta radi Voje Stanimirovića, podržite rad Bujica tima i Z1 televizije na naš račun u Hrvatskoj poštanskoj banci ili putem QR koda koji imate tijekom cijele emisije na ekranu. Jedina opcija koja se, drage gledateljice i poštovani gledatelji, sada nameće kao treća opcija, kao opcija koja možda bude imala i nekog kandidata koji nije iz zrinjevačkog diplomatskog kruga, koji nije pod skutima Bude Lončara, niti je izrastao u molitvi Oče našeka. Možda je to ipak Domovinski pokret, vidjet ćemo tko će biti njihov kandidat za premijera, vidjet ćemo je li to alternativa za Hrvatsku, je li to taj treći put kojeg nameće vukovarska Hrvatska i domovinski duh. Moj večerašnji gost neće nam, ja mislim, još uvijek odgovoriti na konkretno pitanje tko je taj, ali ću ga odmah na početku pitati. On je inače član predsjedništva Domovinskog pokreta, predsjednik najjače zagrebačke organizacije i potpredsjednik Skupštine grada Zagreba iz krugova desne oporbe, dr. Igor Peternel, sveučilišni profesor. Hvala vam, gospodine Peternel, iz zračne luke, s povratka u Pariza, s kemijskog kongresa, direktno u Bujicu. Evo, hvala vam na pozivu i pozdrav vama i svim našim gledateljima. Prije uvodnog priloga, kratko jasno, hoće li Domovinski pokret imati nekog kog će se moći nazvati, ako sam vidio da vi govorite da ovo nije premijerski sustav? Pa ovo nije zaista premijerski sustav. Ovo je, mi moramo shvatiti da se predsjednik Republike Zoran Milanović upravo danas najavio kandidaturu za saborskog zastupnika. Ovo je, dakle, mi imamo parlamentarnu demokraciju u kojoj narod bira saborske zastupnike, a saborski zastupnici biraju premijera. Dakle, a premijer, odnosno cijelu vladu. To je takav sustav. Prema tome, to što je predsjednik Milanović danas najavio da je on kandidat ljevice za premijera, to je možda i tako.
Međutim, budimo legalisti i shvatimo za što se on upravo kandidirao. On se kandidirao vjerojatno u prvoj izbornoj jedinici za saborskog zastupnika. Znači, obmana i laž. Ali vi ste treći put, vi nećete podržati tu spiku Milanovića, niti ćete podržati Plenkovića, koliko sam čuo. Da, kad bi mi htjeli podržati nekoga od njih, onda mi uopće kao stranka ne bi trebali ni postojati. Jer sve to skupa što zapravo ste sad, danas i večeras nabrojali, mi o tome razgovaramo već 4 godine. Po meni se ništa specijalno ne događa. Gospodin Zoran Milanović je izabran za predsjednika Republike kao kandidat ljevice, odnosno kao kandidat SDP-a. On je s figom u džepu izašao iz SDP-a samo zato što Ustav tako nalaže. Onda je 4-5, ako se ne sjeća, podsjetit ću gledatelje, na prošlim izborima i na parlamentarnim i na lokalnim izborima odbio izaći na glasovanje zato što je tvrdio, tada s pravom je to tvrdio, da predsjednik Republike mora biti prema Ustavu nepristrana osoba koja po njemu se čak treba i suzdržati od glasovanja i nije izašao na biralište, ni on, ni supruga, da bi se sada kao predsjednik Republike, sad je odustao od tog principa, kandidirao na izborima za parlament. To je po meni dokaz nekonzistentnosti. Ljevica to, koja je inače uvijek konzistentna, uvijek pravedna, sada na jednom nemaju više taj problem. Niko, vidim, od analitičara nije tu anomaliju primijetio. Dakle, da prije 4 godine predsjednik nije želio izaći na birališta, sad želi biti kandidat. Vidjet ćemo što će reći Ustavni sud. Po meni je vrlo, ako ništa drugo, i politički nekorektno da vidim tu problem. Za nas to nije neki poseban problem. Mi smo u sasvim drugom filmu, sasvim drugu politiku nudimo koja nema veze niti sa ovim sukobom zrinjevačkih frakcija, dakle Plenkovića i Milanovića, njihovih mentora koji su tu, dakle, od Budimira Lončara preko Mate Granića i sličnih. Mi s tim nemamo nikakve veze, ali možemo primijetiti da to u principu nije zapravo pitanje koliko je uopće i ustavno. S obzirom da je aktualni predsjednik Republike ima zadaću osiguravati stabilnost sustava, on je najavio kandidaturu za saborskog zastupnika i možebitno poslije i za premijera. Odbio je podnijeti ostavku. Kaže da će to napraviti tek nakon izbora. Očigledno zna da ga razriješuje Sabora, da Sabora nemamo jer je raspušten. Prema tome ne zanima ga previše niti ustavnost jer ne može doći do sankcije. I očigledno mu se može. Dakle, radi što želi. I to je možda je čak i jedan dio anomalije našeg Ustava koji nije tu mogućnost predvidio. Idemo sad na naš uvodni prilog. Pripremila ga je kolegica Andreja Jelena Barešić. Ona govori zapravo o ta dva lijeva premijerska kandidatka. Kandidatu zapravo Zoranu Milanoviću, nekakve jugoslavenske ljevice. I kandidatu Andreju Plenkoviću, te proglobalističke briselske ljevice, vrlo su slični. Njih dva kandidata skupa ratuju, dva druga zrinjevačka, ne zna se protiv koga, ali u ključnim stvarima potpuno su isti. Pogledajte. Ja na ovim izborima neću biti kandidat SDP-a za predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Banuvši na presicu svog partijskog druga Peđe Grbina i objavom premijerske kandidature pod političkom markicom SDP-a, notorni Zoran Milanović danas je dokazao da nikada nije bio predsjednik svih građana Hrvatske, već samo njezinog lijevog projugoslavenskog dijela. Došlo vrijeme da se konji sedlaju. Ništa bolje od Milanovića nije niti Andrej Plenković, kojem samo na prvi pogled ovakvo ponašanje starog zrinjevačkog druga politički odgovara. Ja mislim da je ovo sjajno. Konačno su maske pale. Ma koliko se Plenković trudio prikazivati tobože desnim, ne može sakriti lijevi smjer koji je nametnuo briselskom HDZ-u. A što je najbolje pokazala njegova partijska miljenica Nina Obuljen,
odabirom ultraljevog okupljališta za start kampanje kvazidemokršćana u Zagrebu. Ovo je idealan prostor da baš pošaljemo poruku kakav Zagreb mi vidimo i kakav Zagreb želimo. Kandidaturom Zorana Milanovića za SDP-ova premijera napokon je zatvoren fatalni zrinjevački krug. Hrvatska će na izborima 17. travnja imati najmanje dva lijeva kandidata, a ceh njihovih svađa platit će hrvatski građani, koji već mjesecima trpe ponekad i fingirane, uglavnom osobne, a rijetko političke svađe. Ovo se može slobodno nazvati jednim puzajućim državnim udarom. On naprosto kao puzajući državni udav ne rješava ništa. Nema prepirke. Mislim, udav je udav. Nema prepirke. Nije ovo prepirka. A šta je puzajući državni udar, o tome možemo razgovarati. Milanovićeva kandidatura napravila je urnebesno smiješnim kandidata Mosta i fejk suverenista Nikolu Grmoju. Danas, u ovom presudnom trenutku za Hrvatsku, objavljujem svoju kandidaturu za premijera. Osim što je javno potvrdio da će nakon izbora ići u savez s SDP-om, stvarni šef Mosta sada može razmišljati o povlačenju kandidature ili tek privremeno odglumiti desničara, kako bi sutra prvo odnio nešto glasova u Milanovićevu postizbornu košaricu i možda ipak postao ministar unutarnjih poslova u lijevo-jugoslavenskoj vladi Zorana Milanovića. Pridružili su nam se i kolege iz Mosta. Želim te na svojoj strani. I hrvatski suverenisti. Unatoč redovitim svađama dva politička brda, činjenica je da su i Milanović i Plenković proizvod istog zrinjevačkog inkubatora. Jedan je nastao pod pokroviteljstvom kontroverznog Mate Granića, a drugi stasao pod budnim okom starog Bude Mumije. Dva druga tobože politički ratuju, a zajedno šalju vijence na Sutjesku, odlaze u Brezovicu i pljuju po pozdravu vitezova HOS-a. To pitanje je praktički regulirano našim zakonima, presudama različitih sudova u različitim okvirima. Taj urlik nije u skladu sa hrvatskim ustavom. Mislim da smo s te strane napravili veliki iskorak. Pitanje je samo hoćemo li ga u buduće kao do sada nespretno, kao nevježe tretirati kao narušavanje javnog reda i mira, kao kad se netko napije par lauče, ili ćemo to sankcionirati kao govor mržnje. U srijedu, 17. travnja, kada budu izbori, bit će i neradni dan. Ali ne i za Hrvate u Bosni i Hercegovini ili iseljeništvu. I to ponešto govori o lažnoj brizi političkih predstavnika dvaju brda o našim sunarodnjacima izvan Republike Hrvatske. Jer i Milanoviću i Plenkoviću ipak je draži drug Tito. SDP-ovu premijerskom kandidatu onaj iz Kumrovca, a HDZ-ovom onaj iz Laube, transrodni. Eto nas natrag u studiju. Gospodine Peternel, dopustit će me samo na početku emisije. Ćemo jednu šalju fotografiju objaviti, pa ćemo kasnije objaviti još jednu jer sad smo razriješili enigmu. Sad prvo pogledajte ovog Peđu Grbina koji nije stao nikako u kadar i mi ga namjerno, znate, nismo stavljali u kadar. Izgleda smo bili u pravu. Kad bismo ovdje izbacivali uljeza, bilo bi ih više. Za sada je to samo hrvatski grb, po mom mišljenju, ali dajte mi prokomentirajte taj potez Grbina. Djeluje li sve ovo vama, a posebno u kontekstu na neki način odustajanja Nine Raspudića, koji je u Nacionalu govorio da je viši, da ima veći IQ od Plenkovića i praktički sugerirao da će on biti kandidat za premijera, pa se onda suočio s lošim anketnim rezultatima, da bi sada Grmoja bio kandidat, a zapravo njihov kandidat je Milanović, barem ako Raspudića pitamo. Pa vi ste to sve dobro analizirali. Ako se opet vratimo na tu situaciju sa Mostovcima, onda je zapravo možemo čak i spekulirati da zapravo je tu došlo do određenog razmimoilaženja, jer sasvim sigurno je Raspudić znao da će Milanović, oni su i privatno dobri i to dugi niz godina, on je sigurno znao da će Milanović ovo napraviti, a opet Grmoja je pušten da se ovako izblamira, odnosno da praktički u istom trenutku kad je išla presica Milanovića da pusti svoju predizbornu
taj video klip koji je... Šaljivi kućni video koji je išao kako on dramatično najavljuje svoju kandidaturu za premijera, iako po postotku u kojem rejting agencije daju, ako je još i prenapuhan, sasvim sigurno neće doći u priliku da postane, da uopće ikada dođe u ozbiljne kombinacije da bi položio premijersku prisegu. Dakle, to sve skupa nisu dobro odradili, zapravo odradili su i više nego loše. Ono što su oni više puta javno komunicirali je da nakon što su dva puta HDZ doveli na vlast, da to sasvim sigurno ne mogu učiniti i treći puta, da je vrijeme da odu u probaju složiti vlast sa ljevicom. To je Grmoja potvrdio i Mojmir Pastorčić prije dva tjedna. Raspudić je to više puta naveo u N1 intervjuima i na koncu konca oni ljudi koji pažljivo prate politiku uspjeli su to razaznati iz njihovih nastupa u Saboru u zadnjih 2 do 3 godine, gdje su oni konstantno, dakle uvijek dobro se slažu sa predstavnicima SDP-a, pa čak i Možemo. Sabina Glasovac ih u intervjuima brani, ona brine o njihovom PR-u, da je dobro da nisu došli na ovaj skup prosvjeda ljevice, jer da bi im to moglo naštetiti. Zapravo iz tog intervjua jasno se vidi da ona želi reći da Mostovci trebaju što više birača zavarati i odvesti poslije u brak sa tom istom ljevicom. Dakle, to je, trenutno u Hrvatskoj su vrlo ozbiljni procesi. Ja bi čak tu se možda i zaustavio, ne bi više trošio vrijeme na članove Mosta i htio bi objašnjavati nešto više što zapravo mi nudimo. Vi dakle mislite da ova kandidatura Grmoje u kontekstu njegovih pohvala i nuđenja SDP-u sada znači da će se on vratiti starom, onom da bude ministar unutarnjih poslova u vladi koju bi eto sastavio Zoran Milanović? Pa njima je očigledno stalo, koliko ja vidim, to je jako dobro koordinirana akcija. Njima i već dugo traje. Samo što očigledno neki članovi, većina članova Mosta nisu za nju znali, za ovaj krajnji dio izvedbe, pošto se Raspudić tu fino odmaknuo, tu je gurnuo Grmoju. Znači, očigledno je Raspudić znao o čemu se tu radi. Ni on, ni supruga nisu ušli u tu priču, iako se radi o nevjerojatno ambicioznim osobama, nisu ušli u tu neozbiljnu priču isticanja premijerskog. Raspudić se hvali da se non stop čuje sa Milanovićem. Naravno. Pa sigurno je ovo znao. Naravno da je znao i, kažem još jedan put, pustio je Grmoju da izgori. To je jasno. A kako komentirate oduševljenje koje je iskazao Miro Bulj, gradonačelnik Sinja, koji koalira ujedno već sa SDP-om i koji je jako dobar sa Zoranom Milanovićem, Tedeskijem, Dušanom Virom i ostalima? On je iskazao oduševljenje. S druge strane, gospodin Pavlček je poput Plenkovića, kao da bi sad htio biti novi Zekanović, rekao da je to cirkus. Očigledno da i u njihovoj koaliciji, koja još nije ni krenula, liste još nisu ni sastavljene, već došlo do napuklina, što smo i očekivali da će doći. Jer Mostovci, pogotovo Bulj, Grmoja, Raspudići, silno žele sastaviti vlast sa onako kako je to Sandra Benčić, da li slučajno ili namjerno, otkrila. Tu bi zapravo Milanović bi sastavljao tu vladu u kojoj bi bili predstavnici SDP-a, u kojoj bi bili Mostovci i u kojoj bi bili manjinci, eventualno IDS, a Možemo bi to iz Sabora lukavo brinuo bi se o Zagrebu, oni bi se brinuli o Zagrebu i naplaćivali bi to, dakle, podrškom vlade na način da podupiru takvu manjinsku vladu i da čekaju njihove greške kako bi za 4 godine oni zapravo preuzeli kompletno biračko tijelo ljevice. To je vrlo, vrlo inteligentan plan što se tiče stranke Možemo za njihove interese, za interese onih koji su ih izmislili, koji ih plaćaju. To su Soroševe fondacije i zeleni, evropski zeleni, što vidimo da
što smo i dokazali da je njihov postanak. I to je jednostavno tako. Grmoja i društvo žele na vlast i neće prezati da to učine sa ljevicom. I to mi znamo, to sad znaju već i birači, to je potvrđeno u više intervjua i to je jednostavno tako. Ono što je također zanimljivo, Zoran Milanović. On je sada zapravo i definitivno dokazao da on nije nikada niti htio postati predsjednikom svih građana Republike Hrvatske, da je on zapravo samo predsjednik ovih lijevih projugoslavenskih elemenata, ponešto i briselsko-globalističkih, posebno ako gledamo nove franšize o kojima vi govorite. Dakle, predsjednik od trenutka kada bude izabran treba biti predsjednik svih građana. On je kandidaturom za saborskog zastupnika SDP-a u prvoj izbornoj jedinici pokazao da je on zapravo predsjednik samo i izričito ljevice, a da sve ono što je radio tobože za braniteljske udruge, ta slikavanja po Vukovaru, hinjenje brige za BiH, da su to najobičnije gluposti. Pa prvenstveno, evo, srijeda ne radi dan, ali ne i u Bosni i Hercegovini, ne u iseljeništvu. Opet ona osovina Bauk, Kuščević. Briga njih za Hrvate u Bosni i Hercegovini, koji neće moći tako lako glasovati na radni dan i naravno sve Hrvate diljem svijeta. Da, mene zaista začudio datum izbora. Ne čudi me toliko kratak rok, s obzirom da je ljevici taj kratak rok odgovara. Pogotovo da se, to je vrlo kompleksna koalicija, da se ne stignu posvađati. Dva mjeseca je puno, mjesec dana je isto puno, ali je kudi kamo lakše nego da je kampanja dva mjeseca. Izašao im je u susret, nakon dva sata smo vidjeli i zašto im je izašao u susret. Pohvalio bi, kažem još jedan put, tu PR akciju, izveli su to dobro. Čudi me da nijedan novinar nije provalio cijelu tu vrlo ozbiljnu operaciju, da to nije izašlo dva, tri dana ranije, kao što u Hrvatskoj sve izlazi. Tako to da, govori isto nešto, koliko su pod kontrolom i za njih. Meni nitko nije rekao. Tako je. To, evo, vi ste vrlo dobro obaviješteni. Ja sam znao za srijedu. Navodno se negdje Milanović napio, pa je bubno da će biti izbori u srijedu. Ovo za srijedu je čak i kružilo. Ja isto nisam to ozbiljno shvatio, iako se je to po kuloarima išlo. Međutim, ovo da će on ovo izvesti i da će zapravo povesti SDP u tu bitku, to nitko nije. Čak ni Grmoja, to nitko nije znao, samo očigledno su Raspudići to znali. I to je vrlo simptomatično i čak što više u jednu ruku pokazuje da su mediji zbilja pod kontrolom. Idemo sad do Bjelovara, gdje uživo pozdravljamo gospodina Davora Dijanovića, političkog analitičara, kojeg zadnji put nismo uključili jer je vrijeme pobjeglo, pa mu se ispričavamo, a ujedno i čestitamo na prinovi. Peto je dijete, pa je malo i gužva u kući, gospodine Dijanoviću. Moje čestitke vama i supruzi. Ne, hvala. Kako ste vi doživjeli ovo čemu svjedočimo danas? Zoran Milanović s pozicije predsjednika države ulazi u izbore za Hrvatski državni sabor kao kandidat SDP-a i nositelj liste u prvoj izbornoj jedinici? Dobro, treba znati da se o tome je špekuliralo. Mislim da je čak Dnevno donio na naslovnici tu tezu pred jedno točno prilike mjesec dana. Taj dan je naravno svjetski dan cirkusa, pa je eto, to dobar datum za neke nove Milanovićeve političke cirkusarije, iako one naravno nisu baš toliko smiješne. To je ujedno i dan kad je kapitulirala prva monarhistička Jugoslavija. Sad naravno vidjet ćemo tko će kapitulirati na tim izborima u ovom slučaju. Ono što bih ja svakako rekao je da i Milanović, naravno i Plenković su izašli, to znamo i zapravo iz istoga gnjezda, to je takozvani Zrinjevac. I naravno da i u tom Zrinjevcu postoje različite političke struje. Vjerojatno su neke sklonije Briselu, no ja ne sumnjam da tamo ima i oni koji su sklonije Kremlju. Tako da ako vidimo optužbe međusobne između Plenkovića i Milanovića, znamo da je Milanović optuživao
Plenkovića da je briselski čato, a ovaj njega optužio da je igrač Kremlja. Tako da tko zna, možda je ovo zapravo neki način i taj izbor između Kremlja i Brisela, a to svakako nije nešto što bi Hrvatskoj trebalo. Ja mislim da je Hrvatskoj potreban kandidat Zagreba. U tom kontekstu, kako gledate sve ono što se događalo u smislu stvaranja blokova? Zapravo da neki način tu se sad otvara i prostor Domovinskom pokretu koji, kako čujemo i od gospodina Peternela i danas smo čuli neke njihove izjave, idu i protiv Milanovića i protiv Plenkovića i protiv onih koji njih podržavaju, i stranke i sateliti. Naravno, to je ono što je Hrvatskoj potrebno, jedna treća suverenistička opcija. Sam Milanović mislim da je dosta radio jedan PR i na desnom političkom spektru za naivne, naravno, posljednjih godina, od nekih poteza u BiH, koje naravno treba pozdraviti, ali tko zna, su bili dio neke kalkulacije. Svoje pravo stave on naravno pokazao u odnosu na HOS i na nekim drugim potezima, Sutjeske i tako dalje. On na neki način je navlačio jedan desni dio biračkog spektra i vjerojatno je on imao neku kalkulaciju da bi danas sutra mogao napraviti ovakav manevarno. Ja ipak mislim da birači na desnici na to neće nasjesti. Ono što je on dosta isticao u zadnje vrijeme, nisam stigao pogledati uvodni prilog, je li to rečeno, no ja mislim da se on na neki način boji određenih potencijalnih promjena u državnom odvjetništvu. On je spominjao da je njemu izbor Turudića bio nekakav ono game changer kada je on odlučio da se treba kandidirati. Tako da nije isključeno možda da tu postoji strah određenih struktura da bi, možda ne baš on, ali neka njegova ekipa, možda neki njegovi igrači mogli doći na udar pravosuđa i on na neki način djeluje ishitreno. Ja nisam baš siguran da je ovo bilo pomno koordinirano baš dugo vrijeme i možda ovo je neki potez očajnika. Jer ovakvu kombinaciju smo imali 2007. godine, ako se prisjetimo, samo na neki način obrnutu. Tada je Milanović bio predsjednik SDP-a, ali Jurčić išao za premijera. A danas imamo zapravo obrnuto. Danas je, on ide za premijera, a predsjednik stranke SDP-a ponovno nije zapravo kandidat. Tada je rekao Sanader onako posprdno da ne znaju hoće li piškiti ili kakiti. Vidjet ćemo kako će ovaj put to završiti, hoće li nekome trebati pelene nakon izbora. Gospodine Dijanoviću, ono što je također zanimljivo kad spominjete gospodina Turudića, koji je novi glavni državni odvjetnik sa položenom prisegom, na tom polaganju nije bilo predstavnika, zapravo sudaca Ustavnog suda, i ovom razbijanju dilema oko Milanovićevog statusa, Pantovčak kandidatura, premijerska kandidatura itd. Tu bi mogla biti važna uloga Ustavnog suda. Ako je on ovo napravio zato jer se mlada uvrijedila zbog pobjede gospodina Turudića nad njime, onda bi, ako je suditi po nedolasku sudaca Ustavnog suda na prisegu, ovdje je mogao Ustavni sud, koji je uglavnom od tih lijevih dubokodržavničkih elemenata sastavljen, arbitrirati u korist Milanovića. Mislim, to je sad vrlo, vrlo dvojbeno kada sve skupa dobro promotrimo. Da, Milanović ovdje napravio jednu vrstu presedana i mislim da je zapravo izveo jednu tešku političku krizu, jer praktički ako ne da ostavku, dok prođu izbori, mislim, tko će kome davati mandat? Hoće da sam sebi davati mandat? Jandroković tada isto već ne bude bio na temelju ovog sada izabranog predsjednik Sabora, jer znamo da u slučaju ostavke, kao što je Pavletić u vrijeme Tuđmana njega zamjenjivao, bio VD, da bi to trebao biti Jandroković. Zapravo jedna osnovna uloga predsjednika države da pazi na Ustav i na ustavno-pravni poredak. A on je zapravo ovdje izazvao jednu tešku konfuziju. No, ja bih rekao da to na neki način u skladu sa njegovom pozicijom Hrvatska slučajna država, pa su valjda i hrvatske institucije slučajne i treba jednostavno ih rasturavati. On vjerojatno je dobio svojim današnjim potezom određeni dio birača i ojačao ljevicu, no vidimo da on kalkulira, da ne daje ostavku, tako da ne vidim tu baš neku rezolutnost i odlučnost, jel, u smislu da je on siguran da će dobiti ove izbore, ali ovo je nešto što je svojstveno Milanović, on je vrlo nepredvidljiv čovjek, tako da ne treba ovo čuditi. Je li ovo politički kukavičluk zapravo? Jer ako si frajer, ako ideš utorko, onda daj ostavku na mjesto predsjednika, odigraj to kako treba, kandidiraj se, pa bit će i onako predsjednički izbori u prosincu. Da, naravno je da je kalkulacija, većina tih ljudi koji su na državnim jaslama kalkuliraju na koji će se bolju poziciju prebaciti i gdje će na neki način moći bolje, jeli, glodati državni proračun.
No, možda su ljudi zaboravili na neki način, dobro, 2000. godina je daleko, ali 2011. baš nije toliko daleko. Treba se podsjetiti, tu često su sporovi na ovim desnom spektru, ali treba se sjetiti što je značio dolazak Milanovića na vlast. 2011. dakle, jedna politika revanšizma, ali totalna nesposobnosti ekonomske. Znači, Hrvatska je bila praktički zadnja država Europske unije koja je izašla iz krize. Znamo da se gurao na nakaradni spolni odgoj u škole i praktički specijalci na Markovom trgu, ukinuto je pokroviteljstvo nad Bleiburgom, to isto ne treba zaboraviti. A naravno da jedan od krimena je takozvani Lex Perković, ostali su dosljedni glede odnosa prema hrvatskom jeziku i tada je ukinuto ono vijeće od legendarnog akademika Katičića i donesen je Jovanovićev pravopis, a vidimo da su i sad kod glasovanja u Saboru bili na istim pozicijama. A naravno, nikada ne treba zaboraviti, i to Vukovarci vjerujem neće zaboraviti, što se dogodilo Darku Pajčiću, jeli? Kada je Ranko Ostojić govorio o nekakvoj tamo rakiji, a zapravo je čovjek bio unakažen i kasnije je umro od tih posljedica. Naravno, nisu ni oni baš čisti kada je u pitanju korupcija, znate, tko duže vlada, naravno da je koruptivniji, ali oni su imali one takozvane predstečajne nagodbe. Sjećamo se da je zapravo Kolakušić praktički na to upozorio i to ga je neki način i lansiralo u političke vode, a bilo je tu i drugih izjava. Od toga, recimo, Milanović je izjavio da je nezavisna država Hrvatska izumila genocid u Europi, što je naravno protivno zdravom razumu. Ja bih rekao da ekipa oko njega je danas još radikalnija. Dakle, tu imamo Grbina koji je praktički izbacio pola stranke iz svojih redova, to su jedne bolševičke metode. I rekao da je ova današnja kombinacija može čak još i ljevija, jer tu imamo i ove zelene lijeve fundamentaliste, možemo reći ovu takozvanu zelenu Sorošćad. Znamo praktički gdje god su došli na vlast u Europi da su rastvorili ta mjesta, pa ostalo vidimo što se događa u Zagrebu. Ja sam tamo jednom tjedno i taj grad nažalost propada. Gospodine Dijanoviću, kad govorite o tome, znači Milanović se očekuje kao govornik 23. kada će i Domovinski pokret imati svoj skup u Lisinskom. Ljevica ima drugi ovaj po redu crveni skup. Znači, Milanovića se tamo očekuje. A očito da ga se očekuje. On je još prije najavio da će doći na onaj prvi skup. Na kraju se nije pojavio. To ja mislim da je isto bez presedana da predsjednik države ide govoriti na nekakve ulične skupove, vrlo tragikomične, sa vrlo sumnjivom ikonografijom, gdje zapravo dominira crvena komunistička boja. Ne znam, možda ovaj put dodaju malo ovog zelenog kadra, jeli, ovoga od Možemo, ali ja ne znam, ja ovakve stvari pratim dosta geopolitiku, ja mislim da ovako nešto u nekakvim demokratskim zemljama nije viđeno i da bojim se da Hrvatska ide prema nekakvim, ja ne znam, možda bude vojna hunta bila ovdje uskoro, ako ova ljevica dođe na vlast. Gospodine Dijanoviću, hvala vam lijepa na javljanju iz Bjelovara. Opet ćemo se čuti. Hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme. Gospodine Peternel, vi ste u Lisinskom 23. Da. Ako se ne varam, to će biti jedan od najvećih skupova Domovinskog pokreta ikada. Kažu, najveći veći od onog kad još niste postojali, kad je Škoro imao predizbornu kampanju za predsjednika. Da, to će biti naš skup s kojim ćemo krenuti u kampanju. Mi smo u kampanji od svog osnutka. Dakle, jedina smo stranka koja zagovara politike koje su svima koji prate politiku u Hrvatskoj dobro znane. Na tom skupu ćemo predstaviti program koji smo završili, koji je upravo u tisku. I mislim da će to biti jedan lijepi skup gdje će se zapravo poslati poruke što mi u ovoj predizbornoj kampanji želimo, što nas razlikuje od drugih i jednostavno gdje ćemo imati prilike naglasiti ono što je činjenica, a to je da Domovinski pokret stranka koja konzistentno brani suverenističke politike, politike koje nemaju nikakve veze sa prosoroševskim strankama koje vladaju Hrvatskom praktički od osnutka. Da je Domovinski pokret stranka u kojoj su pošteni ljudi koji nikome ništa nisu skrivili, koji nisu dovodili na vlast ni HDZ ni SDP, koji nisu prevarili birače, koji nisu sudjelovali u nikakvim koruptivnim djelima, protiv kojih se ne vode postupci, ni kazneni, ni DORH-ovi. Jednostavno, da je Domovinski pokret stranka koja ima budućnost i koja se isplati dati glas i koja sasvim sigurno neće birače iznevjeriti, koja ne drži figu u džepu, nego vrlo jasno pokazuje kojim
za koje politike se zalaže. Ne znam je li imamo ispred Lisinskog nekog režija. Ispred Lisinskog nas čeka čovjek koji je zadužen za vanjsku politiku u Domovinskom pokretu. On je i sveučilišni profesor na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Bio je zastupnik u Hrvatskom državnom saboru. Čast mi je pozdraviti gospodina profesora doktora Stjepu Bartulicu. Gospodine Bartulica, dobra vam večer. Dobro večer i pozdrav svim gledateljima Bujice. Evo, gospodin Peternelli već napravio svoj vrsni uvod. Vi ste na mjestu gdje će 23. sljedeće subote u 11 sati započeti taj veliki skup. Kako sada stvari stoje, vi ćete tog dana poslati simboličnu poruku jer ćete biti jedina protuteža onima koji će se pod Milanovićevim zastavama, crvenima i zastavima duginih boja okupiti na trgu, Bože mi oprosti, Svetoga Marka. Kako to komentirate? Pa očekujemo veličanstven skup. Jako veliki broj ljudi se javlja. Meni u zadnje vrijeme, pogotovo mlađi Hrvati. I mislim da će to biti jedan sjajan početak naše kampanje. Imaćemo i poruke nekih državnika izvana koji su svjesni koliko je važno da pobjedimo na ovim izborima. Gledajte, stvara se u Hrvatskoj lažna slika da je izbor između Plenkovića i Milanovića. Zapravo, oni već duže vrijeme zastupaju iste interese izvana. Dakle, kad je riječ o primjerice rodnoj ideologiji ili sjetimo se COVID pandemije i interese velikih farma kompanija, sve je to ista priča. Zelena politika koja danas ugrožava naše poljoprivrednike, vidimo velike proteste diljem Europe. Dakle, oni nemaju rješenja za te probleme. Što se tiče Domovinskog pokreta, mi smo upravo ono što je Hrvatskoj potrebno. Dakle, jedna, rekao bi, autentična, konzervativna, suverenistička opcija koja raste i koja danas je itekako drugačija od ovog što smo vidjeli. Ja vidim samo ono u Hrvatskoj zadnje vrijeme reciklirane ljude koji se iznova pokušavaju definirati, ali u biti su već imali svoje šanse i ništa nisu napravili. To vrijedi i za Plenkovića i za Milanovića, nažalost. Dakle, gubimo ljude. Evo, ja konkretno mogu reći, od kad sam posjetio Buenos Aires prije Božića, bio sam u Argentini, već radimo na konkretnom povratku i zapošljavanju naših Hrvata iz Južne Amerike. Javljaju se svakodnevno poduzetnici koji rado će naše ljude zaposliti, integrirati u hrvatsko društvo. Njihova djeca se već upisuju u hrvatske škole. To su konkretna djela, to nisu prazne priče. Dakle, Hrvatskoj trebaju rješenja i svi koji nas gledaju, opet ću reći, ako se radi o vašoj djeci ili o unucima, ako želite da oni imaju šancu ovdje ostati i prosperirati, onda trebate birati promjene i to mi donosimo, evo, Domovinski pokret. Ono što je također zanimljivo, to je dan kad će biti izbori, 17. travnja, to će biti srijeda, neradni dan. Toliko o odnosu i Zorana Milanovića prema Hrvatima u BiH, pa na kraju krajeva on je doveo Komšića na vlast, a sada će zapravo raspisati izbore na dan koji neće biti neradni u Bosni i Hercegovini. S druge strane, HDZ se kune u dijasporu, naravno kada treba novac. Bio je u toj istoj Argentini i Zvonko Milas, a sada mu idu izbori na dan kada ljudi u Argentini naravno neće imati neradni dan i ponovo će, slično kao i u vrijeme takozvanog COVID-a, zapravo oni neće moći glasovati. Ovo je jedna podvala protiv Hrvata iz Bosne i Hercegovine i našeg iseljeništva na liniji onih referendumskih prijevara u aranžmanu Arsenija Bauka i Lovre Kuščevića.
Da, pa evo ja mogu samo reći kao netko koji je odrastao u iseljeništvu u Americi, roditelji su mi već davno tamo otišli i živim u Hrvatskoj već preko 30 godina. Da, nažalost, naše institucije pa i konkretni ljudi na vlasti imaju taj maćehinski odnos. Ono što ste rekli, dobro dođu doznake izvana da malo se ovdje troši novac koji je zarađen vani, ali zapravo njih ne smeta što naša dijaspora raste, što i dalje mladi ljudi u velikom broju odlaze. To ih ne smeta. Ne žele nikako da utjecaj i glas tih ljudi se čuje. Dakle, oni sve čine da se otežava našim ljudima da glasuju. Mi smo više puta istaknuli da je već vrijeme da se elektroničkim putem ili dopisnim glasovanjem omogući ljudima da sudjeluju na izborima. I HDZ to ne želi. Zašto? Jer jednostavno ne kontroliraju to biračko tijelo. Prema tome, ništa novo. Domovinski pokret zaista, ja mogu reći, radi 24 sata na tom pitanju demografske obnove. Naša zemlja je poluprazna. Ako ovako nastavimo ovim tempom, ne znam koliko će nas biti. Neki kažu ispod 3,5 miliona uskoro. Prema tome, trebaju nam ozbiljni ljudi koji su se dokazali. Gospodin Milanović je jednu zanimljivu stvar rekao danas. Kaže da treba izaći iz zone komfora i vraća se u politiku. Kad je bilo ratno stanje, dakle Domovinski rat, nije izišao iz zone komfora. I također Plenković nije izišao iz zone komfora, nego su čuvali se na toplome. Ja mogu reći da mi je čast služiti sa ljudima poput Stipe Mlinarića i drugih koji su žrtvovali sve, stavili sve na kocku kad je trebalo i sad se bore istinski za našu zemlju. Prema tome, ono što sam rekao u zadnjem nastupu u Hrvatskom saboru jučer, služim Bogu, obitelji i hrvatskom narodu u tom redoslijedu. S time ćemo i završiti ovo javljanje. Vidim da vam ljudi i trube da ste popularni, da je vaša stranka popularna u Zagrebu. Tome malo doprinosi Tomašević. Pozdravljaju. Hvala vam lijepa, gospodine profesore. Da, hvala na javljanje. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu. Gospodine Peternel, evo, čuju se trube, ali ajmo malo i o Plenkoviću. Da. I vas sam htio pitati. Milanović je krenuo ispod skuta Grbinovih. Plenković je krenuo, kako bi rekao dr. Hasanbegović, ispod skuta transrodnog Tita. Kako ste vi kao čelnik zagrebačke organizacije Domovinskog pokreta doživjeli to da je HDZ krenuo iz Laube? Što za vas, kao jednog urbanog dečka, ali malo drukčije orijentacije nego što su to oni, predstavlja taj čin novonormalne politike koju diktira gospoja ministarka Nina Obuljen? Pa, ajmo još malo otići na početke Andreja Plenkovića. Baš je u jednom podcastu neki dan govorila o njemu Jadranka Kosor. Dakle, Plenković nije samo krenuo iz Laube, on je krenuo zapravo pod prisilom se upisao u HDZ s obzirom da je Jadranka Kosor tada, što je izjavila prije dva dana u jednom od podcasta, rekla da nitko tko nije član HDZ-a neće biti na listi. I onda se on zbog karijere upisao u stranku. Kasnije se razbio zbog toga što su Mostovci srušili vlastitu vladu 2016. godine, kasnije se razvio do predsjednika HDZ-a. Sada kreće u kampanju iz Laube i to vam je zapravo politika tog desnog centra o kojem Andrej Plenković voli pričati. To je politika, ideološka politika Nine Obuljen, žene koja je koliko je već na vlasti, 8 godina, nikada niste čuli
da su protiv nje kulturnjaci digli glas, isti oni koji su rušili bivšeg ministra Zlatka Hasanbegovića. Znači, zadovoljni su, onaj obilato hrani novcem poreznih obveznika i ti svi kulturnjaci koji su se onda bili okupljeni u udruge da bi rušili Hasanbegovića, sada nemaju ništa protiv Nine Obuljena, kako bi imali kada je, recimo, onog strašno tada omraženog Hribara, koji je radio to što je radio svih onih godina u Havcu, uspješno instalirala uz asistenciju zastupnika Možemo u Gradskoj skupštini i zastupnika HDZ-a instalirala u za ravnatelja Kica. To je ta politika. To je politika s kojom je zadovoljan Milorad Pupovac, s kojom je zadovoljan Srpsko narodno vijeće, s kojom su zadovoljni, zapravo ljevica koja je na prošlim izborima praktički Andreju Plenkoviću donijela 7 mandata u prvoj izbornoj jedinici. To vam je dovoljan pokazatelj. Zapravo svi oni koji su kasnije izabrali Možemo, praktički dodijelili im apsolutnu vlast u gradu Zagrebu. Dakle, to je tako i to je, od brojeva se ne može pobjeći ni u politici. To je činjenica, to je danas HDZ, to je danas provedba politike Milorada Pupovca, to je financiranje onih sumanutih knjiga javnim novcem, to je financiranje časopisa Novosti, to je kulturna politika Nine Obuljen. To je nažalost to. To jest razlog zašto je Domovinski pokret i nastao. Zato što ne možemo izdržati takve politike. To su jednostavno sumanute politike. To su politike transrodnosti, to su politike gdje se ne zna više od primjene rodne ideologije, više ne zna što je muškarac, što je žena, ne razlikuje se rod i spol. Mislim, to su nevjerojatne, mislim, u javnom prostoru. Nevjerojatne stvari protiv kojih je svakako potrebno dići glas. Zašto su otišli tamo? Evo, vi ste išli u Kumrovec, izložili ste se nekim prijavama policijskim. Ovdje su oni išli i kod Tita i kod Jovanke. Ni baba, ni deda, ni Tito, ni Jovanka. Ne zna se je li transrodna ili nije. Šta bi HDZ-ovcima? Ništa, pokazali su nastavak smjera. Dakle, to je nastavak smjera. Ne znam ja, ali gledajte, ako šef kaže da moraš ih voliti, onda ih voliš. Dakle, vi ste imali HDZ Tomislava Karamarka i imali ste 6 mjeseci kasnije HDZ Andreja Plenkovića. To su potpuno dvije ideološki različite stranke. Gdje se u normalnim strankama, ja sam više puta i to kod vas o tome govorio kod vas u emisijama. Zašto je taj naš demokratski sustav poprilično invalidan? U normalnim strankama, europskim, ako ćete i američkim, dakle, vodstvo drži kurs i vodi računa o svjetonazoru i osnovnim ideološkim definicijama baze. A kod nas, zbog određenih interesnih političkih, možemo reći i materijalnih ciljeva, baza se poravnava prema volji uskog establishmenta. Tako da ste imali da je članstvo jednako reagiralo na Tomislava Karamarka i bez problema poslije je reagiralo i na Andreja Plenkovića. A da je Zoran Milanović predsjednik HDZ-a? On i može, on je bez ikakvog problema. On vjerojatno nije predsjednik HDZ-a samo zato što je bila manja konkurencija u SDP-u, pa mu je tamo bilo lakše. Mogao je i postati on bez problema predsjednik HDZ-a. Možda bi čak i jako dobro funkcionirao s tim članstvom. To je jednostavno tako. Osnovni pojmovi i Plenkoviću i Milanoviću su otprilike to je to.
zato što i mentori su im bili isti, izašli su iz istog miljeja, radili su u tom, godinama se družili u istim krugovima i otprilike... Oni Hrvatska su... je njihov taoc. Hrvatska je njihov taoc i ovo je bila određena talačka kriza koja je sada čak što više možda i pred rješenjem. Vi s jedne strane imamo dva pola jedne te iste stranke, dakle to je sve skupa izašlo iz starog Saveza komunista i taj SDP i jedan veći dio establishmenta HDZ-a koji je zaveo puno poštenih ljudi, puno poštenih članova koji su i dan danas članovi i kojima se manipulira uz pomoć vrhunski kontroliranih medija. Idemo sad vidjeti... Nažalost. Da, idemo sad vidjeti, podsjetiti se, pa ćemo i do Zadra čuti Ivicu Marijačića, ali ajmo prvo vidjeti taj jedan najžešći duel koji je takvim proglašen kao duel godine još 21. Dakle, iz arhive Bujice pronašli smo svađu Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića, mislim da je riječ o prosincu. Naravno, nije to politička svađa. Kad se trebalo cijepiti, cijepili su. Kad je trebalo nositi maske, nosili su maske. Kad treba pljuvati po HOS-u i ZDS, pljuju. Kad treba ići u Brezovicu, idu zajedno. Kad treba podržati Istanbulsku konvenciju, oni to naprave. Milanović malo kukuriče protiv NATO-a, nešto tamo ovako onako. Onda kad tamo dođe, dobi po prstićima, opet je on dobar. Plenković možda malo pametniji pa ne gunđa pa izbjegne to da dobi po prstima tamo gdje su šefovi i jednoga i drugoga. Ajmo sad iz arhive Bujice, jer znate, arhiva je važna stvar. Vidjeti svađu godine 2021. Bruti sporki je kativi. Bruto, sporko, skifo. Ružni, prljavi, zli. Odnosno, kativo, kefa, skifo. To je Plenković. To je sramotno. Kao da je on svodnik. To je jedna sramota. On je samo običan magistar, dakle ništa. Čujem da danas bilo čak i prostih riječi. Sarnavka, gdje ste? I što, otprilike, da ja nisam htio da se sretnemo face to face. Puno sam fizički opasniji od Plenkovića. Pitajte njega, možda on zna ovo kad ko i zašto otkazuje. To je seljačka uvreda. Kad se talog, glib, mulj, počne drmat, onda sve to ide gore u zrak. Sad malo kukumavčim ko Plenković jer on ljude naziva talogom. Što je ovo? Na što ovo liči? To je moj proizvod. Šteti društvu, truje društvu. Jedino što mi preostaje je da na ovakav način divljam. On je izašao u cijelosti iz okvira normalnog ponašanja predsjednika Republike. Premijer pokazuje jednu sociopatsku crtu. Gdje može on lupat što god hoće, ali naići će na oštre odgovore. Kada je pravo u pitanju, taj kunktator mora stajati mirno. Jako važno je to za znati. Imam veliko iskustvo, puno veće nego neki šmokljani. Lijen si. Ili je lijen, ili je nešto drugo. Catch broj 3 o kojem govorimo su laži. Plenković laže. Milanović nastavlja sa tom salvom uvreda. Svi predsjednici stranke koji su bili prije njega ne postoje više. Izbrisani su iz stranačke memorije. Gospođa Kosor, njegova stvoriteljica, kraljica majka. Bez nje ne bi školu završio. To je bit ovoga. Koga on predstavlja? U čijime on govori? Imamo ponašanje koje je nenormalno. Gospodin Plenković je terminalno nesposoban. Jedan nepotreban cirkus. Da pukneš od smijeha. To nije dobro, nije zdravo za hrvatsko društvo. Sejmeni i hajvani? Ja nisam. Ne ti, prijatelju. Ne HDZ. Ne tvoj patrijarh i sponzor Vlado Šeks, kolega Sova. Morate tražiti korijene. Gdje su korijeni ovakvog ponašanja? A tamo su papčine. Tu su. Predsjednikom Tuđmanom. U kojeg se Plenković, koji je pljuckao po njemu 10 godina i to sočno, sad zaklinje. Ne može to tako. Plenković je običan štetočina. To je jedna katastrofa za njega. Špijun Plenković. To radi Milanović. Ovo što govorim, govorim iz javnih izvora, ne udbaški kao Plenković. To nije razina. O sad ću kao Plenković malo, da se zabavljamo. Meni se čini da nismo do kraja svjesni šta se ovdje sve zbiva. Mogli bi mi dokumentarac o njima dvojici, ali zapravo ljudi ovo trebaju vidjeti, podsjetiti se pa da znaju da ne treba biti ni za jednu opciju ni za drugu, jer to je ista opcija zapravo. To je ista opcija, ali se radi o osobnoj netrpeljivosti kojom se zapravo terorizira ovo društvo već, hajmo reći koliko, 4, 5 godina. Ohoho. 5 godina. Dakle,
Ono što ponovo hoću naglasiti, da to sve skupa se nas vrlo malo tiče. Mi idemo po programu kako i jesmo dogovorili, idemo predstaviti svoj program, idemo promovirati politike koje ni sa Plenkovićem, ni sa Milanovićem nemaju puno veze i vjerovat ćemo da će narod to prepoznati. Na koncu konca, zašto i ne? Koliko je šanse davano možemo, pa su mediji koji su im bili skloni praktički od njih napravili stranku koja bez ikakve kontrole vlada gradom Zagrebom. Što se dogodilo u Italiji, gdje se praktički outsiderica je postala premijerka Italije. Vi dakle mislite da možete utjecen ponoviti uspjeh dakle, Meloni koja je prvo imala 4% kao recimo Tomašević u Zagrebu pa dobila izbor? Pa imamo i mi medije kojima se sviđaju takve politike koje mi zagovaramo, koje razumiju da ovo što trenutno viđamo kao mainstream, da ovo društvo, ovu naciju, ovaj narod vodi direktno u propast i koji će vrlo rado podržati naše stavove. A u današnje vrijeme lakše ako si pošten, ako imaš ideje, ako zagovaraš nešto u što vjeruješ i za što misliš da je ispravno, možeš jednostavno plasirati u smislu da birači to vide. Imate i danas su na raspolaganju i društvene mreže, i portali, i brojni drugi načini komunikacije. Ali neke manipuliraju, Peter, moram biti malo i provokativan. Evo, neka je zbunio naslov, gospodin Penava je vrlo demokratski, tolerantno gostovao na jednoj od televizija u vlasništvu gdje je u upravljačkoj strukturi Dule Mileta Martić. I sad, naravno, on kaže tamo, ko je gledao emisiju, kaže mi možemo sa svima koji prihvate naše politike. To znači poništenje, odnosno deratifikacija Istanbulske, sloboda izbora kod cijepljenja, povratak Blajburške komemoracije, ne kriminalizacija, nego sloboda za HOS i njegov pozdrav. A onda oni kažu, a SDP, i Predava kaže otprilike, pa ako SDP to prihvati, mogu i oni. Ali naravno da oni to nikad neće prihvatiti. Naravno da neće prihvatiti. Ali onda dođe naslov gore, idemo, možemo mi s SDP-om. Ako Grbin zapjeva Bojnu Čavoglave i pozdravi za dom spremni, pa onda ćemo naravno, i s Grbinom. Naravno. Ali neće taj trijezan to pjevat. Ma naravno da neće i naravno da to pokazuje zapravo I da su ti urednici koji stavljaju takve naslove, da su oni, ja ne znam kako bi to na vrlo nisku razinu obrazovanja imaju. To je u principu maloumno takve naslove stavljati, zato što je potpuno jasno da Ivan Penava neće niti ući u koaliciju sa SDP-om ili Možemo ili SDSS-om, niti bi ovi ušli u koaliciju s nama. Mislim, to je razlika to je između vas i to sam primijetio i recimo Mosta. Jer Most on želi ići s njima. Jer Grmoja ističe borbu protiv korupcije kao dodirnu točku. Što bi mi s njima radili? Pa vi ističete Istanbulsku konvenciju kao točku koja nije dodirna. I onda Grmoja umjesto vas, jer on je bio protiv Istanbulske i Grbina, bira Grbina koji je bio za Istanbulsku. Naravno, oni namjerno stavljaju korupciju za koju ja također se slažem da je ključni i da je jako važan, problem. Dakle, korupcija u društvu, ne samo politička korupcija, nego korupcija na svim razinama je svakako jako bitna tema. Međutim, ako želite i imate volju slagati vlast sa ljevicom, kao što ima Most, onda tu temu korupcije koja vas zapravo povezuje i koja je nadstranačka tema stalno stavljate u prvi plan. Međutim, mi u Domovinskom pokretu smatramo da se vladu ne može voditi uz bilo kakav ideološki moratorij. Svaki zakon, svaki, od zakona o poljoprivrednom zemljištu preko zakona o demografiji do zakona bilo kojeg zakona u sferi vanjskih poslova, obrane, sve to ima ideološku podlogu. I vlada je uvijek ideologija. Provođenje politike bez ideologije, to je nemoguće. To je
to je zato Plenković ima briselsku logiju, Milanović beogradsku, briselsku. Ali ajmo sad do Zadra, gdje nas već dugo čeka, ali ovo je posebno izdanje, a ne može proći bez našeg stalnog komentatora i redakcijskog prijatelja gospodina Marijačića. Već sam evo najavio. Pozdrav Ivici Marijačiću, glavnom uredniku Hrvatskog tjednika, koji će nam sad odmah reći kako gleda na ovaj današnji potez Zorana Milanovića. Dobar večer iz Zadra. To je vijest, naravno, koja se dotaknula svakog čovjeka danas u Hrvatskoj. Posebice nas koji to pratimo iz profesionalnih razloga, iz hobija ili stranačkih ili tako dalje. Ja iz profesionalnih, naravno. Mislim da se Milanović je u svom nastupu praktički bio decidiran. On je rekao da se on kandidira da će se kandidirati za predsjednika Vlade Republike Hrvatske, zato što je izbor Ivana Tudorića za glavnog državnog odvjetnika bila ta kap koja je prelila čašu njegova strpljenja. Dakle, tu je već je gospodin Peternela i drugi, mislim da su rekli da je prvo rekao jednu glupost. Dakle, on se kandidira u biti za saborskog zastupnika, a ne za premijera, budući da se predsjednik vlade bira većinom glasova u Hrvatskom saboru izabranih zastupnika. Drugo, ono što mi je posebno dakle zapalo za oko, on se kandidirao, on je izazvan izborom gospodina Ivana Tudorića za glavnog državnog odvjetnika. To znači da se on ne bi kandidirao bilo za saborskog zastupnika, bilo za premijera, da Ivan Turudić nije izabran za glavnog državnog odvjetnika. A to onda dalje znači da Zoran Milanović ima nekog razloga plašiti se budućeg djelovanja novog glavnog državnog odvjetnika Ivana Turudića. Ja sam to tako od početka otprilike i percipirao. Godine 2000. Nova koalicijska vlast, takozvana trećesiječanska koalicija, je srušila jedan sustav vrijednosti u Hrvatskoj koji je bio u nastajanju, dakle 10 godina, i stvorila je jedan novi sustav vrijednosti zapravo na zasadama jugoslavenskih vrijednosti. 20 godina oni su mirno živjeli u tom sustavu, potpuno zaštićeni, sa Mladenom Bajićem na čelu DORH-a. Dakle, i potpuno neokruznuti za različite sumnje u počinjenje kaznenih djela. Znači, tu mi imamo, to je jedan kostur, prepun ormara, ormar prepun kostiju iz kojega, dakle, ti kosturi još nisu ni počeli ispadati. Dakle, tu su Mesićevi čekovi, nerasvjetljeni slučaj, dakle, koji nikada nije procesuiran. Tu je svjedočenje u Hagu protiv Republike Hrvatske, davanje dokumentacije, tu je ponašanje i postupci Budimira Lončara. Tu su različita druga kaznena djela, a da ne kažem posebice segment opstrukcije procesuiranja srpskih ratnih zločinaca za sve ono zlo koje je počinjeno u Drugom svjetskom ratu, praktički su dakle ostali zaštićeni svih tih 20 godina. Izbor Turudića je shvaćen u hrvatskoj političkoj ljevici, posebice kod Milanovića, kao prekid tog sustava dakle, uhvatila ih je jedna panika i on tu vjerojatno ne laže kad kaže da je izbor Turudića zapravo motivirao njega za ovu kandidaturu. Pri čemu još nešto važno treba reći. Ne treba shvaćati Andreja Plenkovića kao čovjeka koji bi rušio taj njihov sustav vrijednosti. Ne, Andrej Plenković je oktruiran predsjednik HDZ-a, on je doveden u HDZ-o da ga ne ruši, zapravo da čuva, a doveo je Turudića za načelo DORH-a da se osvećuje Zoranu Milanoviću
i da štiti korupciju unutar HDZ-a. Dakle, između njih dvojice, da to je već i apostrofirano u istupima više govornika, ne postoji nikakvi ideološki i politički prijepor između Milanovića i Plenkovića, to je čisto makijavelistički prijepor. I, međutim, ono što je bitno naglasiti, kad je u pitanju Ivan Turudić, on je personifikacija, znate, domovinskog rata. On personificira domovinski rat, a ne drugi svjetski rat. I on je nepredvidljiv u svojem postupanju, prema tome ne može njega kontrolirati 100% ni Andrej Plenković koji ga je doveo, a kamoli Milanović. Ja u tome vidim, dakle, sukob dvaju sustava. I hrvatskom narodu je doista dosta njihova makijavelističkog pristupa i oni hrvatski građani, birači su se mogli uvjeriti da oni Hrvatsku zapravo ne vode nikamo, da Hrvatska stagnira zapravo i nazaduje i da je tu potrebna jedna izlaz iz te situacije biranjem treće opcije, biranjem nacionalne, pa ako hoćete i nacionalističke. Hoćemo. Gospodine Marijačiću, dajte ostanite s nama. Kao što cijela Evropa u zadnje vrijeme. Ovo što ste sad govorili za Milanovića, jedna od stvari za koju nije nikada odgovarao, to je onaj kukavički i protuzakoniti upad specijalaca pod vodstvo ili interventne policije. Ispričavam se, to me Alen Koribić naučio. To je bila interventna policija koja je upala i napala teške ratne vojne invalide u crkvi Svetog Marka. I danas Milanović laže pored Grbina. Milanoviću, lažove. Lažove, jedan ti lažeš. On govori da je imao politiku čistih ruku, da se on nije ogriješio u sustav. Sad zajedno pogledajmo te njegove laži i podsjetnik na onu scenu kad je pate Rike Mandurić zaštitio invalide, kad je tamo bio časni Josip Klem, kojeg je potom Milanović strpao u zatvor ni krivog ni dužnog na pravdi Boga, a HDZ pilatovski opro ruke od njega. Ali ajmo se podsjetiti sad kroz ovaj prilog kako jedan Milanović laže, ovi drugi ne čine ništa, pa ćete to komentirati i naravno i Marijana Živkovića, ali ajmo prvo ovo vidjeti. Sa mnom znate na čemu ste. Obećajem kao i nekoć odlučnu i čistu vlast. Ja i moji suradnici se o vlast i uzu se vlasti ogriješili nismo. Ugnjetače i njihove pomagače izbačit ćemo i zapriječit ćemo im povratak. Miro! Brate, nemoj! Ali ovog puta na dugo. Miro! Vidjelo se, zna se. Kaže da se oni Ostoja Ranković ogriješili nisu. Vidjelo se, zna se. Zna se da će on sad biti kandidat i nositelj u prvoj jedinici, a Ostoja Ranković zloglasni zapravo nalogodavac nečega nasilja koje je uzrokovalo smrt Darka Pajčića i on će biti nositelj u 10. jedinici. Povratak na staro. Hrvatska i hrvatski narod vapi za političarom koji će i državnikom zapravo koji će u sebi nositi povijesni duh svoga naroda i svoje nacije. To nisu u ovom slučaju, dakle, ni Plenković, ni Milanović. Ovo što ste prikazali za Milanovića samo dokazuje da je on daleko od toga da osjeća puls vlastite nacije i vlastitog naroda. I o njemu je odavno, on je sve rečeno i prepoznat je kao nedosljedni logoreični čovjek s kojim ništa nije jasno, znate, ili koji se apsolutno ni u čemu ne razlikuje politički od Plenkovića, osim možda u stavu prema BiH, položaju Hrvata u BiH. A da je to tako, evo, reći ću vam i sljedeću informaciju. Jučer je, dakle, Andrej Plenković bio u Benkovcu, obilježavao je 34. obljetnicu HDZ-a, čuvenog skupa na kojemu je pokušan i atentat na prvog hrvatskog predsjednika i predsjednika HDZ-a
doktora Franju Tuđmana. Jedan sam od dva novinara, jedan je, ovaj drugi je, nažalost, pokojni. Jedini sam, dakle, novinar koji je bio na tom skupu prije 34 godine i znam, izravno svjedočim, kako se predsjednik Tuđman obratio jednoj skupini. Dakle, tu je bilo skupa oko 7000 Hrvata, sa strane je bilo nekoliko stotina vrlo agresivnih i militantnih Srba koji su gađali te Hrvate sa svim čime su stigli, kamenjem, jajima, daščicama, dakle, ovaj, da su imali i oruđe, vjerojatno bi pucali. Isto su tako i predsjednika Tuđmana gađali, njemu su savjetovali najbliži ljudi dok su ga vozili da ne ide i rekli su mu što ga čeka, on je rekao da ni u kom slučaju ne dolazi u obzir. I kad se popeo za govornicu, rekao im je, vi ćete u Hrvatskoj, vi ste Srbi u Hrvatskoj, imat ćete sva prava kao nacionalna manjina, ali zapamtite, nikad Benkovac neće biti srpski, nikad vi nećete vladati Hrvatskom. Dakle, on je rekao to u oči i na što su oni još više podivljali, iz mase Hrvata probio se jedan stariji čovjek s pištoljem, pokušao atentat na njega i on je odgovoren. Dakle, sve sam to gledao. Dakle, ali zašto vam to pričam? Mislim, jel, 34 godine je prošlo od toga, HDZ evocira skup na taj događaj, jučer, Plenković kasni sat vremena na taj skup. Znate gdje je bio? Bio je u Grčku, u islamu u Grčkom, ja mislim, sa Miloradom Pupovcem. Znate, to nam je tema u ponedjeljak. Ukrali ste mi, dakle, ili najavili temu. On je bio na ručku na janjetini koju je ispekao, koju je priredio Milorad Pupovac Janja Šimpraga, dakle, srpska, iz, u islamu Grčkom, odakle je napadan islam latinski. Za kraj, gospodine Marijačiću, možda je, možda je vrtio ovaj što je pucao po Tuđmanu, da, to Janje, ko zna. Nevjerojatno je, dakle, da ti sada ideš tražiti glasove kao što je Andrej Plenković, dakle, mi smo obradili Plenkovića, ovoga Milanovića, ali nevjerojatno je da ta, sada ti predsjednik HDZ-a ideš lažno personificirati nacionalnu nekakvu politiku, domoljubnu, i ovdje na obljetnicu pokušaja atentata na prvog hrvatskog predsjednika koji tako govorio, ti demonstriraš na ručku jednu koaliciju sa agresorskom komponentom srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj. Koje li, zamislite to blice? To će biti tema i u ponedjeljak u Bujici. Sad se vraćamo u studio, pa ćemo i vas uključiti još posebno u ponedjeljak. Hvala vam lijepa, gospodine Marijačiću. Hvala vam na pozivu. Hvala. Gospodine Peternel, zanimljivo je ovo. Gospodin Marijačić je sjajno to sve rekao. E, ono što sam također htio reći u novom broju Hrvatskog tjednika, pa da ne komentira samo Marijačić, donijeta je priča o gospodinu Marijanu Živkoviću, koji je, nažalost, prerano otišao s ovog svijeta, ali nije niti dočekao pravdu za svoja dva sina, čiji su životi također položeni na oltar domovine. Njega su abolirani srpski suci progonili, osuđivali, ćirilične ploče, kao što ćemo vidjeti na ekranu, prisjetiti se toga, u buntu zbog nepravde prema tom Vukovaru je razbio. Proganjao ga je Zoran Milanović, a presuđeno mu je u Plenkovićevoj eri. Slično se dogodilo Klemu, dakle, koji je gore bio s Ikom Mandurićem, kojeg je progonio Ostoja Ranković. Namjestili mu proces, zatvorila ga ovisno pravosuđe u vrijeme Andreja Plenkovića. E sad vidimo ovdje Marijana Živkovića, pokoj mu duši. Napravio je to iz srca, iz bunta, na pravdi Boga. U Milanovićevo vrijeme oni su ga započeli s njegovim procesuiranjem, završila Plenkovićeva vlast koja je u koaliciji sa SDSS-om. Svi su oni zapravo isti. Dakle, upravo to sam shvatio iz ove analize koju je gospodin Marijačić odlično izrekao. I to zapravo može biti highlight ove emisije koju vi danas vodite i u kojoj ja sudjelujem. Činjenica je da je duboka država nije nešto, znate, postoje teorije zavjere, postoje samo zato što postoje zavjere. Duboka država nije dio teorije zavjere, duboka država je nešto što je egzaktno. Ona ima svoje krakove u ideologiji,
to ideologija je alat za provođenje financijskih i svih drugih interesa, a ona je prisutna u pojedinim segmentima jedne, odnosno druge sistemske stranke. I to što se na vlasti izmjenjuju HDZ ili SDP, u biti se ne mijenja u društvu ništa. Mi smo problem, Domovinski pokret je problem, jer Domovinski pokret nije dio sistemske duboke države i zato smo uvijek napadani od glavnih medija, onih mainstream medija. I ono što je tu ključno za reći je da će građani na kraju razmisliti i shvatiti. Ne smijemo biti zaboravljivi. Milanovićeva vlada je bila grozna vlada i svi to znaju i zato nije dobila drugi mandat. To je bila vlada u kojoj je Hrvatska tonula u recesiju, najlošije se oporavljala, u kojoj smo imali najnevjerojatnije moguće izjave poput Grčićeve, ako se sjećate, da PDV raste zato što sporije pada, u kojoj smo imali čitav niz nevjerojatnih gafova pa do ozbiljnih kršenja i ljudskih prava i sloboda, što je kulminiralo ovim prilogom koji ste vi dali. Gdje sam ja bio, dakle, kao predstavnik tada Hrvatskog helsinškog odbora, tu noć u toj crkvi smo došli provjeriti što se tu zapravo događa i prisustvovao sam zapravo tom nevjerojatnom napadu Ostojićevih policajaca na branitelje. Gospodine Petrine, ali Milanović danas govori o vladi nacionalnog spasa. Ali htio sam vam reći, niste mi dozvolili. Znači li to da on zapravo vabi Most unutra, kako bi onda oni imali... Od čega on to naš spraša? Naravno, Most. Njegova današnja izjava da će formirati vladu nacionalnog spasa zapravo pokriće Raspudića i Most. I s druge strane, od čega će on to spašavati? Hoće li nas? Hoće li Domovinski pokret biti u vladi nacionalnog spasa Zorana Milanovića? Nikada neće Domovinski pokret biti u vladi nikakvog spasa koju vodi Zoran Milanović, ali i u kojem sudjeluju SDP i Možemo. A što se tiče Mosta, oni tu zapravo samo trebaju... To je stari politički PR recept. Dakle, oni moraju glumiti Dražena Budišu i HSLS. A sad za kraj... Ali, kažem, još jednom, ja sam nabrojao ovo što je bilo pogrešno u vladi Zorana Milanovića. Ono što je pogrešno u vladi Andreja Plenkovića imamo prilike, 8 godina smo imali prilike vidjeti. Od Istanbulske konvencije preko nevjerojatnog dodvorničkog i poslušničkog ponašanja u smislu provođenja COVID mjera, pa sve do izvoljevanja Milorada Pupovca i ispunjavanja svih njegovih želja, potpunog ideološkog zastranjenja. Dakle, to su rezultati... Osim toga, willkommen politika Ostoje Rankovića... Da ne govorimo... I Milanovićeve vlade prema migrantima, ista. Ovi počeli, ovi završavaju. Da ne govorimo o temi migranata. Dakle, tu se radi o jednom vrstu prešutne okupacije gdje vlast jednostavno dozvoljava kršenje svih mogućih zakona, ulaska nekontroliranog tumaranja ljudi unutar Republike Hrvatske sa koje kakvim papirima, privremenim dozvolama gdje oni ugrožavaju sigurnost građana, ugrožavaju sigurnost imovine. Vidjeli smo neki dan što se dogodilo gdje su se potukli noževima u centru Zagreba. Oni su mogli jednako tako i napasti bilo koga. I ne prihvaćam argumente ljevice da je to zločine čine svi, zločine možda čine svi, ali nama nisu potrebni zločini i onih koji tu ne bi trebali biti. Ako već moramo tolerirati zločine onih koji su tu legalno, dakle građana Republike Hrvatske, ljudi sa reguliranim boravcima, i onda, dakle, pravna država mora prema njima postupati i uvoditi red. Nije nam nužno tolerirati i zločine nekih drugih ljudi iz neke druge kulture koji koji uopće ovdje ne bi trebali biti. Dajte da pojasnimo gledateljima. Imali smo prvo onaj prvi telop, jer cijelo vrijeme nas zbunjuje Peđa koji ne stane u kadar. Sad ćemo vidjeti taj prvi ponovo. Vidjet ćemo Peđu i pitali smo da se izbaci Uljez. Siroti hrvatski grb čak nije niti
povijesni, ali možda je, ovisi kako gledamo, s prvim početnim bijelim poljem, i ovdje je jedan fantom. I tako mi cijelo vrijeme, tko je to, tko je to, tko je to. Kad ono danas, dragi gledatelji, pogledajte sad tko je to. Otkrili mi tko je taj koji ne stane u kadar. Stale curke na Jupol, drugarice se popele na Jupol, bilo je unutra i crvene farbe, prefarbaše drugarice Katašmajser, Kekinova i Mrakica, Mrakica, Džabad Had, prefarbaše oni petokraku, eto, gore staviše grb, odnosno grb su prefarbali i glavica Zoke Milanovića. Gospodine Peternel, vaš komentar, sve je jasno. Pa mislim, sve je jasno. Ovo je simbolika. Radi se o tome da mi imamo ozbiljan problem na eventualna vlada koja se nadam se neće dogoditi, Zorana Milanović, ali i vlada Andreja Plenkovića, nisu raskrstile sa komunističkim sustavom. Mi nismo proveli ni načelnu lustraciju, mi nismo riješili još uvijek problem u komunizmu otetih stanova, mi nismo riješili problem da u ulici postoji, da u Zagrebu postoji ulica Vlade Ranogajca, komunističkog tužitelja odgovornog za smrt brojnih ljudi. Mi nismo riješili problem komunizma. Mi slavimo dan antifašističke borbe, pod tim zapravo slavimo taj sve ono što je nasljeđe toga, to je komunistički teror, a sa zločinima komunizma sme zapravo nikada nismo... I sad imaju Milanovića i Plenkovića. Nikada nismo razračunali, a u tom smislu bio na vlasti Andrej Plenković ili Zoran Milanović, potpuno je svejedno, jer oni koji su arhitekti takvog sustava i takvog ponašanja mainstreama u odnosu prema komunističkom nasljeđu su potpuno zadovoljni i nije im, potpuno im je svejedno vladao jedan ili drugi brat. Gospodine Peternel, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Ćemo vas zvati. Ovo je bila izvanredna emisija. Vi ste planirali ići kući iz Pariza, ali eto, došli ste u studiju Bujice. Još vam jednom hvala. Hvala i gospodinu Tihomiru Dujmoviću, kojeg pozdravljamo na Hvaru, gdje se priprema za svoje dalmatinske promocije koje ćemo najavljivati. Navodno je sa ekipom hrvatskih branitelja, što mu nije za zamjeriti, ratnih veterana, zapeo u jednoj konobi, pa su malo veze popustile, pa se nije mogao javiti u emisiju. Uključit ćemo ga tijekom sljedećeg tjedna. A ono što možemo također konstatirati za kraj ove emisije i vodite najviše računa o tome, 400.000 iseljenih mladih ljudi iz Hrvatske države, rezultat je politika, vlada Zorana Milanovića, SDP-ove vlade, i Andreja Plenkovića, HDZ-SDSS-ove vlade. Dakle, dva zrinjevačka druga danas zatvoriše krug, a rezultati njihove zajedničke politike je praženje Hrvatske, zamjena stanovništva koja slijedi, i vi ćete imati prilike u srijedu 17. travnja to promijeniti. U ponedjeljak je gost Bujice, kandidat Domovinskog pokreta u 9. izbornoj jedinici za Hrvatski državni sabor, Peđa Mišić. Doviđenja.